Mi smo ovu pres konferenciju sazvali najavivši je kao sa izrekom narodnom, ako laže koza, ne laže rog. Ja imam nekoliko rogova za nekoliko koza ovdje. Ovo ovdje je dopis iz Ureda predsjednika Republike Hrvatske od 10. listopada 1997. godine u kojem se doktora Vojislava Stanimirovića, predsjednika Samostalne demokratske srpske stranke, obavještava da ga predsjednik imenuje iz svoje tada zakonom određene kvote za zastupnika u Županijskom domu Hrvatskog sabora. Njega i profesora Jovana Bamburača. Ovo ovdje je također jedna odluka iz Ureda predsjednika Republike, odluka koju donosi predsjednik Republike temeljem članka 94 i 106 Ustava Republike Hrvatske od 14.10.1997. godine o osnivanju Nacionalnog odbora za ostvarivanje programa uspostave povjerenja, ubrzanog povratka i normalizacije života na ratom stradalim područjima Republike Hrvatske. Za predsjednicu je izabrana Vesna Škare Ožbolt, a za zamjenike su imenovani Ivica Vrkić i dr. Vojislav Stanimirović. Ne vjerujem da je tadašnji predsjednik Republike Hrvatske bio slijep i gluh i nije znao ko su teroristi i neobaviješten i nije znao ko su ljudi koji se može okarakterizirati kao teroriste, a ko su oni koji to nisu. I da bi nekome ko bi imao na bilo koji način atribut sudjelovanja u bilo kojoj vrsti terorističke aktivnosti dodijelio tako važne uloge kao što je zastupnik u Županijskom domu Hrvatskog sabora ili zamjenik predsjednice Nacionalnog odbora za uspostavu povjerenja. Ovo ovdje je povelja zahvalnost stranci SDSS za osobi doprinos u provođenju mirne misije prijelazne uprave Ujedinjenih naroda u istočnoj Slavoniji, Baranji i zapadnom Srijemu, te za uspješno okončanje mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Dakle, ova stranka ne puni godinu dana od svojeg osnivanja dobiva povelju predsjednika Republike na svečanosti završetka mirne reintegracije. Povelju su još dobili Srpsko narodno vijeće i zajedničko veće opština Istočne Slavonije, Baranje i Zapadnog Srijema. Ne znam da bi predsjednik Republike odlikovao stranku koja bi na bilo koji način imala veze sa terorizmom. E sad, kad je ta stranka osnovana i od koga je osnovana? To ne bi bilo da je to neki Photoshop ili da neko ovu povelju, ne daj Bože, napravio za priliku ove preskonferencije. Ovo je jedna od fotografija u kojoj se vidi svečani moment u kojem je i predsjednik Republike, šef njegovog kabineta, zamjenica šefa njegovog kabineta i dr. Vojislav Stanimirović, predsjednik stranke. SDSS kao stranka osnovan je početkom 1997. godine. Osnovan je u političkoj borbi između ljudi koji su na području istočne Slavonije bili za mirnu reintegraciju i onih koji su bili
protiv mirne reintegracije. Oni koji su bili spremni uzeti hrvatske dokumente i oni koji nisu bili spremni uzeti hrvatske dokumente. Struja koju je vodio dr. Vojislav Stanimirović je odnijela nadmoćnu pobjedu i dr. Stanimirović je postao vođa te struje i ta struja je zajedno sa samostalnom srpskom strankom koja je osnovana 1994. godine u Zagrebu, čiji sam bio predsjednik, je stvorila jedinstvenu stranku, samostalnu demokratsku srpsku stranku. Stranku koja će iznijeti posao prvih izbora organiziranih u skladu sa Ustavom i zakonom Republike Hrvatske na području Hrvatskog Podunavlja, koje je bilo izvan toga poretka 4 godine nakon krvavog ratnog razdoblja 1991. godine. Ta stranka je dakle od momenta svojeg osnivanja bila posvećena miru. I kao što je kolegica Jeckov rekla, do danas ostaje. U skladu sa najboljom tradicijom samostalskih politika Bogdana Medakovića i Svetozara Pribičevića. S kraja 19. stoljeća i prve polovice 20. stoljeća, uključujući i razdoblje Drugog svjetskog rata, u koje se na osnovi te tradicije najveći dio samostalaca pridružio antifašističkom partizanskom pokretu. To smo mi. Teroristi nismo. A nismo ni neonacisti, kao što nas neki nazivaju. A neki mediji volšebno, nemojte se ljutiti, ne držim lekciju medijima, samo konstatiram, bez ikakve ograde to prenosim. Hvala im na to. E sad, ovdje je predsjednik kluba SDSS-a, Boris Milošević, rekao kako izrečena optužba u polemici sa premijerom da on koalira sa teroristima, ponovljena od strane krugova koji zapravo pripadaju jednoj formi desnog ekstremizma u Hrvatskoj, koji ne mogu zamisliti manjine i koji mogu zamisliti samo etnički, vjerski i politički homogenu Hrvatsku. Neke zemlje se znaju nositi s time, jer imaju ustavno-pravni poredak koji zna kako se nositi s tim. Kod nas se misli da je to pitanje političkih sloboda, pa se onda takve rasprave mogu voditi i takve kvalifikacije mogu izricati i u najvišem zakonodavnom tijelu. To nas, kao manjinsku stranku, jedinu zapravo manjinsku stranku u Hrvatskoj, sa ozbiljnim političkim životom, iznimno zabrinjava. Ovo je vijest o tome da je zbog slične kvalifikacije u jednom medijskom istupu, u jednom mediju, gospođa Markić bila optužena, izrečena je presuda zbog toga što je SDSS nazvala gnijezdom terorizma. Kao predsjednik stranke bio sam dužan podići optužnicu, odnosno tužbu. Sud je u tome prepoznao da ne postoje dokazi i da to jeste povreda časti, ugleda i stvaranja osjećaja nesigurnosti.
Ovo što govorim ne implicira da ćemo mi bilo koga tužiti za izrečene stvari u Saboru. Jer je kod nas atmosfera takva da se na SDSS-u zarađuju politički poeni i obračunava sa onima koji surađuju sa SDSS-om. Samo želim na kraju reći da SDSS jeste najslabiji u hrvatskom političkom životu. Ali sasvim sigurno neće biti zato vreća u koju će udarati kogod i kako god poželi. Neće. Ovo malo Srba koje je ostalo u Hrvatskoj, po kojima niko ne vodi računa osim ove stranke i partnera koji su, s kojima nastojimo učiniti nešto za tu zajednicu, za sredine u kojoj žive, za zemlju, kao etnički tolerant, zaslužuje da se za njih borimo, ova zemlja zaslužuje da se za nju borimo, da ne potpadne pod širok utjecaj desnog ekstremizma, kakvoga nažalost u Hrvatskoj ima, ne samo kod onih koji se tako deklariraju, nego i kod onih koji su suzdržani oko deklariranja, a znamo da ih ima i u drugim strankama. Hvala vam.